When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see, no, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. Stand by me. Whenever you're in trouble, won't you stand by me? Oh, stand by me. Gonna stand. Vezati ovo što se danas događa sa rijekom Odrom. Od Čičke poljane dalje teče Odra. Tako i naši dvoje koji dolaze, a njihovi četvero roditelja i četiri plemena, tapaju se u novu rijeku. Ona će se zvati od sada Perića. S ovog cijelog prostora Perića, prostora i Brckovića i Čončića i Sučića natapa se i natapala se do sad ljubav njihova. Neka bude novo proljeće je otpočelo s čudima, kada sam se spustio u grad i odmah se susreo sa ljudima koje nisam vidio 300 godina. I anđeli su raširili krila i cure su se obukle za bal. Moja nikad nije ljepša bila, a na reveru tamni jorgova. Iznenada nešto nas obuzima, ko da nije nikada do sad.
Red Ink Record Team.